Gospodarski rast i održivi razvoj te zapošljavanje glavne su smjernice HDZ-ova predizbornog programa. Domoljubna koalicija izlazi na ove izbore s obećanjem i uvjerenjem da će kumulativni rast BDP-a na kraju mandata 2019. godine iznositi, dakle, rast BDP-a 5%. Da bismo ostvarili taj program, između ostaloga, ćemo iz europskih fondova do 2019. godine osigurati 5 milijardi eura. Članovi HDZ-a u utrci za saborske fotelje najavili su i 5% manju nezaposlenost na kraju mandata, rast mirovina te skraćenje roka za ishođenje svih dozvola koje će se tražiti u državnoj upravi. Ono što je vrlo važno, što prati ovaj naš izborni program, to jest lista nacionalnih projekata koju su napravili odbori Hrvatske demokratske zajednice, a u kojoj listi projekata su obuhvaćeni svi oni projekti koji su razrađeni, koji su razradili stručnjaci Hrvatske demokratske zajednice. Svakako među tih 50 projekata je vrlo visoko pozicioniran, gotovo najistaknutiji projekt Pelješkog mosta. Kandidati smatraju kako su značajne promjene potrebne i u obrazovanju. Treba naravno provesti i reformu obrazovnog sustava u Republici Hrvatskoj, ali i infrastrukturno riješiti obrazovanje nadogradnjom postojećih škola, ali i gradnjom novih obrazovnih kapaciteta, a također i unaprijediti visoko obrazovanje u Republici Hrvatskoj, koje, kao što vidimo sami, danas nije na najboljoj razini. Putica smatra kako je bitno kroz kulturu i baštinu definirati nacionalni identitet. Dubrovnik u svakom slučaju treba strateški promišljati kroz njegov kulturni i povijesni identitet. U tom smislu ćemo i mi kao saborski zastupnici, nadam se, pomoći dobivanju titule Europske prijestolnice kulture. Zamjenica župana Marija Vučković naglasila je kako je jedna od okosnica programa obitelj i njen značaj u društvu. I smatramo da treba podhitno promijeniti obiteljski zakon, da treba posvetiti posebnu skrb njezi obitelji, brizi za mlade i za kvalitetnije obrazovanje i odgoj djece. Vučković je dodala kako demografsku, odnosno populacijsku politiku namjeravaju provoditi revitalizacijom domaćeg stanovništva te čvršćom suradnjom s iseljeništvom. Prve mjere koje u tom cilju namjeravamo provoditi jesu ulaganje u korporativne vrtiće, isključivanje ograničenja na porodiljne naknade u drugih 6 mjeseci korištenja porodiljskog dopusta. Kandidati s HDZ-ove liste Domoljubne koalicije nisu propustili kritizirati vladu Zorana Milanovića, no kako kažu, sigurni su u svoju pobjedu i ispunjenje spomenutih obećanja.